Pa projekt je financiran od strane Europske komisije kroz program CARDS 2004. i to je jedan od onih programa koji bi trebali unaprijediti suradnju pograničnih područja između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Konkretno, cilj projekta je informiranje lokalnih zajednica u koje gravitiraju rijekama na granici između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, dakle Una, prvenstveno o tome kako održivo gospodariti prirodnim resursima i kako iskoristiti obnovljive izvore energije da bi se smanjio pritisak odnosno pritisak za projektima gradnje novih hidroelektrana koje mi smatramo odnosno daleko od idealnog rješenja za ove očuvane kanjonske rijeke u regiji. U okviru radionica samogradnje solarnih kolektora koje služe da se lokalno stanovništvo informira kako je u stvari jednostavno napraviti solarni kolektor, pokušavamo postići dodatno, da tako kažem, efekt time što od tako izgrađenih solarnih kolektora slažemo solarni sustav koji doniramo nekoj lokalnoj javnoj ustanovi, konkretno srednjim školama u Kostajnici i evo sad u Petrinji. U cijeli projekt će biti uključeno 3 škole u ovoj regiji. Za sad ova srednja škola u Petrinji je druga. Još imamo idući mjesec srednju školu u Glini. Znači, u školi smo radili solarne kolektore koji se sastoje od bakarnih apsorbera, staklene vune kao izolatora, drvene kutije i stakla kao pokrova. To su materijali koje se mogu pronaći u najuobičajenijim dućanima. Nadamo se da bi u Kostajnici mogla biti relativno značajna ušteda, budući da oni imaju vrlo velik sustav na lož ulje koji pokriva ne samo potrebe sanitarne vode, nego i grijanja objekta tokom zime. Tako da bi im taj solarni sustav mogao omogućiti da tokom ljeta ne moraju paliti cijelu kotlovnicu, koja je prevelika za samo zagrijavanje malo tople vode u sanitarnom čvoru tokom ljetnih mjeseci. Tako da nije to lako procijeniti, pogotovo što ovi sustavi nismo htjeli opterećivati, da tako kažem, budžet projekta sa dosta skupom i sofisticiranom mjernom opremom koja bi nam egzaktno dala taj podatak. Znači, ovakve 3 ploče, 4 solarna kolektora, mogu zagrijati dovoljno tople vode za recimo 5 do 10 ljudi, potrošne tople vode dnevno. U prosjeku godišnje mogu zadovoljiti otprilike 50% potrebe za toplom vodom. Znači, ljetu naravno više, a u zimi opet manje. I ako gledamo energetski i ekološki, to je opet ušteda na fosilnim gorivima. Mijenjamo konkretno ovdje u školi osnovni energent je lož ulje, tako da mijenjamo 50% lož ulja koje bi inače zagrijavalo toplu vodu za korištenje u kupaonama. U svega 2 županije postoje programi sufinanciranja i to su Karlovačka županija i čini mi se Sisačko-moslavačka, upravo ova, koje daju otprilike 10-ak tisuća kuna fizičkim osobama koje instaliraju solarni sustav. Nažalost, usprkos obećanjima da će se konačno pokrenuti neki oblik sufinanciranja za fizičke osobe za solarne sustave, do sad još na nacionalnoj razini takvog sustava nema. Cijena cijelog solarnog kolektora jednog, znači jedne ploče, je oko 1500 kuna, s tim da cijena varira ovisno o materijalima. Znači, bakru koji je najveći udio, staklo, drvo, od 1000 do 1500 kuna recimo. Ako se zanemari rad, budući da većina rada je volonterski rad, onda su materijali za sastaviti ovakav sustav se kreću negdje između 20 i 25 tisuća kuna. Nažalost, hrvatska vlada nema ozbiljan, koherentan program uvođenja obnovljivih izvora energije. Postoji novi nacrt energetske strategije koji je u procesu donošenja i koji pokriva i obnovljive izvore energije i u sebi sadrži cilj od 20% obnovljivih do 2020. Ali nešto poput akcijskog plana koji bi zaista precizno određivao koje institucije trebaju šta raditi i ko će to platiti, u ovom trenutku ne postoji.
To će se naravno promijeniti budući da je sad doneseno novo zakonodavstvo na razini Europske unije koje obvezuje zemlje članice, a i naravno buduće članice, da do 2010. izrade konkretan akcijski plan kako postići nacionalne ciljeve do 2020. pa vjerujem da će u okviru toga onda i hrvatska vlada napraviti